Markus Keller, Njemačka, a tam je broj 3. Dami broj 3, Jelena Vitković i Kristina Stočić, nek se pripremi. Kategorija light contact do 57 kg. Juniori, treće mjesto Adna Kulauzović, također treće mjesto Safir Gonilović, drugo mjesto Arman Šušnjar i prvo mjesto Josip Stažić. Neka također pristupe radi dodjele medalja. Light contact do 65 kila, kadetkinja Kristina Boras, prvo mjesto, neka pristupila radi dodjele medalje. To. Borilište broj 2 u pripremi Adi Buharalija, Fojnica i Mirza Mujić, Bosanska Krupa. Tatami broj 2. Thank you.
Kategorija light contact do 55 kg, kadetkinja Lamija Štulanović, prvo mjesto, neka pristupi radi dodjele medalje. Kategorija light contact do 50 kg, kadetkinje, treće mjesto Leila Avdić, drugo mjesto Ana Alaber i prvo mjesto Dautović Selvina. Neka pristupe radi dodjele medalja. Kategorija kickleć do 84 kg, seniori, drugo mjesto Nenad Jarimonski i prvo mjesto Stipe Marelja. Neka pristupe radi dodjele medalja. Vidjela je prekusne koga je pobjedio. Vidjela kako je pobjedio? Vidjela. Nije. Ona nije.